Paljenje svijeća i zajednička molitva kulminacija su intenzivne pripreme i dočeka katoličkog praznika Božića. Badnji dan vjernici su proveli u postu pripremajući se za misu ponoćku. Ovom prazniku posebno se raduju djeca, koja su nekada ustajala jako rano kako bi obišli najmilije. Tada su cijele obitelji na okupu, zajedno odlaze na misu, a potom zajednički u porodičnoj atmosferi dočekuju Božić. Nadbiskup Vrhbosanski kardinal Vinko Puljić i gvardijan Franjevačkog samostana u Tuzli, uputili su božićne čestitke koje su prožete istinskim katoličkim vrijednostima. Nadbiskup je u svom nadahnutom govoru pozvao sve katoličke vjernike da prepoznaju samu suštinu ovog praznika. Taj veličanstveni događaj se tako tiho dogodio, a odjek traje do danas i trajaće do vječnosti. Nema ni jednog kršćanina kojeg neće obuzeti neka topla radost pri srcu baš ovih dana iščekivanja i proslave Božića. Unatoč diktaturi materijalizma, mnogi će se itekako duhovno pripravljati i pripraviti za slavlje rođendana Isusa Krista. Da bi istinski slavili ovaj događaj, vjernici trebaju otvoriti svoja srca i duše kako bi se njihova vjera učvrstila i postala stamena, kazao je nadbiskup. Po njegovim riječima, kada čovjeka zahvati beznađe, potištenost ili klone duhom, iz religijskog učenja iščitava: Bog je s nama da nas hrani, da nas jača, prosvijeti srca i pameti te donese svjetla u naš život. Zato slaveći Božić znači da nam valja prepoznati Božju blizinu i u njoj naći izvor snage i nade. U Isusu nađimo uporište za čuvanje obiteljskog gnijezda, rađanje i odgoj djece, za vjernost u braku, za međusobnu slogu i zajedništvo, za snagu praštanja i pomirenja, te živimo u njegovoj ljubavi. No praznici su se komercijalizirali i svode se na materijalno, a to je pogrešan put, rekao je gvardijan Franjevačkog samostana u Tuzli. U nepravednom i na niske strasti svedenom svijetu, bitno je istaći šta blagdan zaista jeste. Božić je naprotiv kritika. Božanska kritika čovjekova nastojanja da život, međuljudske odnose, politiku, pa i religiju programira tako kao da Boga nema. Božji zahvat u ljudsko, Božje rođenje u ljudskome, a što je središnja teološka definicija Božića, razbija čovjekovu umišljenost da je apsolutni gospodar procesa u svijetu. Svim kršćanima našega grada, Bosne i Hercegovine i svijeta, neka bude čestit Božić, a svakome čovjeku i svim građanima, osobito našega grada i kantona, mir i radost u novoj 2019. godini.